Saveza gospodina Marijana Kuštića. Izvršnog direktora Hrvatskog nogometnog saveza gospodina Tomislava Svetinu. Sve nazočne gradske vijećnike, pročelnike, direktore gradskih poduzeća i ravnatelje velikogoričkih ustanova. Pljesati za njih. Obilježava jedan veliki dan, potpisivanje sporazuma koji će postati dom hrvatskog nogometa. Red je utoliko da se kaže nekoliko riječi o našem gradu, o svemu onome što se je događalo i kakvi su planovi naše Velike Gorice u sadašnjosti i budućnosti. Uistinu, Velika Gorica, nakon što je postala dom i Hrvatske pošte, nakon što je postala dom velikih kompanija kao što su Lidl Hrvatska, Eurospin i niza drugih, postaje ono što je najbitnije i najvećeg događanja u povijesti nakon otvaranja Međunarodne zračne luke Zagreb, Franje Tuđmana, koja tada nije se zvala tako, je potpisivanje ovog sporazuma. I želim se zahvaliti svima koji su sudjelovali u tome i omogućili da mi budemo upravo ti nositelji, da mi budemo i dobijemo tu čast da se u Velikoj Gorici on nađe. Hvala vam puno na potpori, hvala vam puno na dolasku i idemo dalje u nove pobjede, kako sportske, tako i političke linije. I onda se odmah sjetim prvog naših sastanka na temu nogometnog kampa, jedne težnje i čežnje nas svi skupa već nekih 20 godina i stalno je to nekako bilo u zraku, sad se kreće pa kameni temeljci slično, ja sam rekao na početku da ne želim nikakve raditi kamene temeljice, idemo raditi korak po korak i mislim da je ovo danas jedan veliki iskorak i stvarno još jedno veliko hvala predsjedniče vama i vašim suradnicima što ste prepoznali važnost izgradnje nogometnog kampa i time pokazali koliko cijenite i sport općenito, naravno i nogomet i sve nogometne rezultate koje polučujemo kao i reprezentacija općenito, kao i naši klubovi, hrvatski klubovi, tako da ovo uistinu je nešto posebno i definitivno mislim da mi zaslužujemo to rezultatima. Ono što me veseli da smo mi u proteklih nekoliko godina 30 terena s umjetnom travom već izgradili. A zašto to napominjem? Zato što me veseli i potezi koje ova vlada radi, a to je da je i novim zakonom omogućeno da se još i više ulaže u samu infrastrukturu, da se još više da financijskih sredstava u pomoć, ne samo nogometu, sad pričamo općenito o sportu, naravno da tu pohvaljujem i suradnju sa resornim ministarstvom i ministricom Brnjac i definitivno mislimo da je to jako dobro za sport. Ono što definitivno će biti jedna i dobra ostavština, što se kaže nakon jednog prestanka ove generacije i dolaska neke nove da se ostavi nešto, ali siguran sam da ćemo evo ovdje i u Velikoj Gorici i dalje uveseljavati sve skupa, cijelu Hrvatsku. U tom kampu će trenirati svi naši uzrasti reprezentativni, naravno i žene, i da ćemo organizirati sve ovdje kampove, naravno da će ja reprezentacije odtrenirati. Ono što je bitno da će se i dio saveza preseliti tu u ove prekrasne prostorije koje će sigurno ovdje niknuti. Tako da evo, još jednom veliko hvala gradonačelniče vama, vašim suradnicima, cijelom gradskom vijeću koji su dali jednoglasnu podršku u ovom projektu ovdje. Naravno da me veseli da ćemo imati takve jedne partnere koji su se pokazali konkretni i efikasni u samoj pripremi svega ovoga da bi danas došli ovdje i potpisali ovaj hvale vrijedan ugovor o darivanju zemlje gdje ćemo mi svojim sredstvima izgraditi nogometni kamp. Ustupa Hrvatskom nogometnom savezu zemljište ovdje u Velikoj Gorici, površine 92.000 metara, čija je vrijednost 4.220.000 eura. Najprije čestitam, predsjedniče Hrvatskog nogometnog saveza, vama, vašim suradnicima, izborniku i svim nogometašima na sjajnom rezultatu kojega ste postigli prije 20 dana, osvajanjem drugog mjesta u Ligi nacija, a koji se rezultat nadovezuje na još bolji i uspješniji rezultat iz prosinca prošle godine kada smo osvojili treće mjesto na svjetskom prvenstvu, što uistinu hrvatski nogomet stavlja u sam vrh nogometnog svijeta, ali ono što je posebno važno ispunjava nas ponosom ti rezultati koji dolaze u kontinuitetu i koji rezultati su svakako bili poticaj da mi danas ovdje u Velikoj Gorici nazočimo ovom događaju i potpisivanju samog ugovora.
dokumente, dva strateška razvojna dokumenta grada Gorice, dakle, kako prostorni plan uređenja grada, tako i urbanistički plan uređenja. Upravo na lokaciji na kojoj će se izgraditi budući kamp. Ja sam rekao, ukoliko vi to doista napravite u tako kratkom roku, mi ćemo kao ministarstvo u potpunosti vas pratiti i pripremit ćemo za sjednicu Vlade dokumentaciju, provesti cijeli postupak, procjene nekretnina, knjižbe itd. da možemo danas ovaj ugovor potpisati. I kao da smo se na određen način takmičili, jedan i drugi koji će prije toga dovršiti, i rekli smo bili da ćemo do 27. svibnja završiti jedan i drugi proces. Cilju izgradnje ovoga kampa za Hrvatski nogometni savez u Velikoj Gorici. Ja bih rekao samo par bitnih točaka u vezi ovoga projekta. Prvo, zahvaljujem gospodinu Kustiću i HNS-u na cijelom idejnom projektu. Mi smo se našli prije nekoliko mjeseci u Vladi, prezentirali ste nam ovu ideju izgradnje kampa i Vlada je praktički na tom sastanku donijela političku odluku da podrži izgradnju kampa ovdje u Velikoj Gorici na sjajnoj suradnji sa ministrom Bačićem i ministricom Brnjac, sa gradonačelnikom Ačkarom. Zahvaljujem naravno i Gradskom vijeću Velike Gorice koje je sa gospodinom Bekićem na čelu donijelo potrebne preduvjete i odluke da se ovaj kamp ovdje napravi. Vlada je darovala ovo zemljište vrijedno 4,2 milijuna eura. I ono što me posebno veseli je čitav koncept novog pristupa, po mom dubokom uvjerenju onakav kakav hrvatski nogomet zaslužuje, izgradnji sportske infrastrukture koja će se ticati prije svega i treninga i priprema hrvatske reprezentacije, to svih uzrasta, ali će kamp biti i za druge sportove i sportaše, a isto tako ulaganja u obnovu nogometne infrastrukture i to počevši sa stadionom u Maksimiru i sa obnovom Poljuda u Splitu. Naime, ovaj kamp bit će baza. Znači, hrvatska nogometna reprezentacija koja je hrvatskom narodu donijela toliko sreće i zadovoljstva, osobito ova aktualna generacija predvođena Lukom Modrićem sa dvije medalje sa svjetskih prvenstava, sa medaljom u Ligi nacija, je, kad govorim sa svojim kolegama, premijerima, predsjednicima, oni se ne mogu načuditi i prestati diviti nogometnim uspjesima Hrvatske. Dakle, ovo što je nama sad postalo gotovo normalno, da vi odete na neko natjecanje i donesete medalju, kolege iz zemalja koje nisu baš malo veće od Hrvatske nego dosta, gledaju sa oduševljenjem, respektom, divljenjem, sa radom, htjenjem, upornošću, talentom i u konačnici sjajnom organizacijom i uspjesima koji su potvrđeni rezultatima koje ostvarujete u vremenu dok je Zlatko hrvatski izbornik i koji je ponovio ono što je Čiro uspio 98. Mnogi su mislili da to nikad nećemo doživjeti, a sad smo to prešli po uspjesima. Dakle, to je prva poruka. Druga poruka je da će sve ovo biti rađeno u partnerstvu sa UEFA-om i FIFA-om. E, to je nova vrijednost. Dakle, velike svjetske i evropske federacije odlučile su podržati izgradnju sportske infrastrukture u Hrvatskoj. Tu želim posebno zahvaliti Zvoni Bobanu i gospodinu Čeferinu, s kojima smo također razgovarali, koji su partneri i prijatelji Hrvatskog nogometnog saveza, i taj blending sredstava koji će doći iz FIFA, iz UEFA, iz države, iz Hrvatskog nogometnog saveza, iz gradova kojima će biti ta sportska infrastruktura, pokazat će jedan sveobuhvatan pristup koji će omogućiti i današnjim nogometašima, ali i budućim generacijama da rade, djeluju, ostvaruju sjajne rezultate u bitno boljim uvjetima na kakve su mnogi od naših nogometaša navikli igrajući u najboljim klubovima Europe. Nikada nisam vidio 4,2 milijuna eura, ali moram misliti da nisam ni vidio ni potpis koji toliko vrijedi.